Dobio sam sina i želim zaklati akiku. Moje pitanje glasi da li može jedna akika i da li je poslije akike propisano da hođa uči i da se daje ručak. čovjek koji je dobio sina može za sina zaklati jednu ovcu i to je ako Bog da dovoljno, ako zakolje dvije i ako imućan to je bolji. Ali ako zakolje jednu ne ispunio sunet akike sama ta akika dok se zakolje i speče, to je jedan vid ručka, a kaže da li je poslije akike propisano da hođa uči. Ne znam da postoji nešto što se posebno uči. Znači, generalno akika to je jedan porodični skup. Čovjek zakolje ovcu, akiku za svoje dijete, okupi svoje prijatelje, poznanike, rodbinu, napravi ruča, kručaju i to je to. Može se iskoristiti vrijeme okupljanja, da se pozove neki autoritet, neki daje, neki efendija, neki vajz, neki misionar da se ljudima obrati, da im znači nešto odvjere i progovori, nema nikakve smetnje, ali da postoji neka procedura, da se nešto uči, da se nešto uh, praktikuje, nema ne postoji u islamu. <clears throat>